Evo, nije mi ovo posebno novo, a uvijek je novo. Predsjednik vlade kaže da ste se čuli, i to baš u izbornoj noći, da ste se čuli telefonski. Evo, o čemu ste točno razgovarali? O državi. Istina, čuli smo se na zvome. I on i gospođa Kitarović. I to je to. Jučer sam odgovarao na poruke, čestitke, razgovarao sa ljudima. U Hrvatskoj i u Europi i u svijetu i to. Kako se radnje očekujete s premijerom? Okej, okay. Rekao sam da ćemo biti najbolji prijatelji. Ukvirimo koliko je to moguće. On kaže da će biti tvrda kohabitacija. Ne znam što to znači. Treba pogledati ustav. Ne znači tvrda kohabitacija. Jeste li dobili možda prijelazni ured na Pantovčaku sada nekako bilo? Ne. Zašto? To nije praksa. Očekujete li da će Kolinda Grabar-Kitarović sada nastaviti svoju diplomatsku karijeru? Vidjet ću se, ja s njom ovog dana sigurno. 100%. Očekujete da će ona nastaviti svoju diplomatsku karijeru i hoćete li joj vi dati podršku u tome? Da, hoću. Mislim, nije odgovorna za nikakva kaznena djela, prema tome je bila hrvatska predsjednica. To je to. To je jedina linija razgraničenja i podjela. Hoćete li vi izmišljati u Hrvatskoj? Ne. Sva ruku sada neću raditi. Sad ono jedno klasično pitanje. Planirate li vratiti Titovu ubistvu na Pantovčak? Ma to je jedno od najnesretnijih pitanja. To je uopće ne razmišljam. Evo, to nije Pantovčak, nije muzej. Vidjet ću, nema pojma. Nije imati. Nisam ni znao da je gore Titova. Čak mislim da je bio reljefa, ne bi isto. Tamo kod stepenice lijevo. Hrvatske predsjednice su četvero bilo prije mene. To je to, ovo ranije možemo još do kraja tome slagati. Slažili se slagalicom sa savjetnicima? Da, već neko vrijeme i polako, nije to vlada. Dakle, nemojmo pretjerivati u pridavanju značaja savjetnicima. Oni su, bit će iskusni ljudi. Bit će, koliko mogu biti najbolji, dakle, ja ću prije da budu najbolji. Jučer sam pitala gospodina Božinovića baš hoće li, odnosno je li zna, ima li kakvih saznanja, hoće li gospodin Lozančić prijeći sada kod vas, evo, jeste li vi na tom tragu razmišljali? Pa ja sam rekao što mislim o Lozančiću, međutim, on je čovjek koji treba vidjeti, dakle, moje mišljenje o njemu je poznato, međutim, on uz to što je savjetnik od predsjednika vlade je i aktivan u nekim međunarodnim institutima, kao instruktor po regiji. Tako da ima jednu, odnosno dvije karijere, sve legalno, dakle, jer ima prilično visoku reputaciju. Pitanje se njemu to, da se tako izrazim, isplati. Kad ćete ali ja, ovih dana, što se mene, nisam smio ranije, ne bi bilo fair. Ne bi bilo fair. Hoće li inauguracija biti 18. veljače? Ne znam. Evo, jučer sam razgovarao sa dosta ljudi iz regije. Zvao me jučer najveće i predsjednik Erdogan. A Vučić? Pola sata smo razgovarali, tako zanimljivo. Vučić, ne. Nema veze. Mislim, sve što sam ja rekao je faktografski točno, a radit ćemo posao, radi se odnosima država. U onoj mjeri u kojoj predsjednik to može i smije. Jer rekao sam i ponovit ću, dakle, imat ću neke svoje inicijative, ali ću se u pravilu o njima konzultirati s vladom prethodno. Dakle, neću ih zaskakati. Jer ja sam bio sa one strane ograde, tako da jako dobro znam kako to izgleda. Jer neko igra prljava. Pokušati očistiti ugled, da tako kažem, gospodina Lozančića, s obzirom na ono sve što smo čuli u debatama koje su bile na sve tri televizije, dakle, miješanje u izborni proces. A to nisam ja rekao. Dakle, ja to ono više ne. To nisu moje riječi. To je to, hvala. Ovo je